Dobar dan, ja sam Spomenka Šabić, ja sam Ivina profesorica francuskog i drago mi je što sam ovdje u ovom projektu. Postala sam profesorica zato što sam htjela ostati cijeli život u školi, biti s đacima i učiti. Jer biti profesorica znači učiti stalno. U svom zanimanju najviše volim što sam stalno s mladima i što mogu biti kreativna, što mogu i trebam biti kreativna i što imam tu jednu slobodu u kojoj uživam, ali slobodu za koju sam i odgovorna. U školi imamo puno nezaboravnih iskustava, ali bih možda izdvojila prvo putovanje sa učenicima na razmjenu. U Francusku to je bilo 2011. godine kad smo putovali u jedan mali francuski grad La Côte-Saint-André. Pa posebno je bilo to što sam prvi put ostvarila taj neki san svoj kao san profesorice. To je da đaci idu u francusku školu, da borave u francuskim obiteljima, dakle da na licu mjesta u Francuskoj dođu u kontakt sa francuskom kulturom, s jezikom. Za mene je francuski jezik na kojem je napisana najljepša i najbogatija književnost na svijetu. Dakle, moj prvi impuls za učenjem francuskog jezika je bilo to da želim naučiti jezik da mogu čitati izvorno na francuskom jeziku. Najdraža francuska riječ mi je riječ la mer, zato što istovremeno znači i majka i more.